Dobro, možemo početi. Dobar večer svima. Pozdravljam i našeg jučerašnjeg gosta. To je doktor znanosti Mate Kapurić, izvanredni profesor Odsjeka za lingvistiku Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Ja bih prvo rekla nekoliko riječi o našem izlagaču, a onda i o naslovu knjige koju vidite ovdje, koju će nam naš izlagač danas predstaviti. Dobar večer. Dakle, doktor znanosti Mate Kapurić završio je studij lingvistike i kroatistike na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a studirao je i japanologiju, sinologiju i skandinavistiku. Doktorirao je na sveučilištu u Zadru disertacijom pod naslovom Rekonstrukcija baltoslavenskih osobnih zamjenica s posebnim osvrtom na naglasak, a stručno se usavršavao na stipendijama u Istanbulu, Beču i Osaki. Bavi se poredbenom lingvistikom, akcentologijom, dijalektologijom i sociolingvistikom, iz čega je objavio 40 znanstvenih radova koji su objavljeni u domaćim i stranim publikacijama i objavljao je i 3 knjige. Zadnja od te 3 knjige, ne zadnja, odnosno posljednja, je knjiga koju će danas predstaviti. Ja bih sada prepustila riječ našem izlagaču, a kasnije će biti vremena za pitanja. Izvolimo. Dobar večer, hvala se možda što došao. Dakle, knjiga je Povijest hrvatske akcentuacije, fonetika. Naslov nije popularan, ali je popularniji nego što bi zapravo trebalo biti. Knjiga je službeno 2015. zapravo izišla prije nekih 4 mjeseca, 2016. Točno na dan kad je bio pogreb profesora Valsa, nažalost. Što je ovako dosta simbolično s obzirom da sam na krugu i da se on isto bavio akcentologijom. Tako da sam s njim uvijek raspravljao o tome, tako da je to dosta simbolično. Knjiga bi se zapravo trebala zvati, dakle ovo što piše sa strane, dakle povijesna prozodika i prozodemika od Brian Derosa do suvremenog štokavskog, s naglaskom na zapadni štokavski, čakavskog i kajkavskog. Dakle, to je bio nekakav precizniji naslov, ali iz očitih razloga se nije baš mogla tako zvati knjiga, jer bi onda to zvučalo još obskurnije nego što je, dakle, bio bi još manji hit nego što knjiga jest. Ali u svakom slučaju možete vidjeti, znači, po naslovu da se bavi knjiga prozodijom, tu prozodike i prozodemika, to bi zapravo rekao. To zapravo u lingvistici ne postoji baš najsretniji naziv, jer se tu kao prozodija ide pod fonetiku i fonologiju, ali zapravo ne ide, fonologija su zapravo više glasovi, nisu baš ovi nadocičeni, jer tu terminološka usustavljenost je ovako malo nije baš najsretnija. Dakle, tu bi prozodika odgovarala fonetici, a prozodemika bi recimo bila, da nije baš fonemika, ali više, znači fonologija. Dakle, ono što je u prozodiji fonetski bitno, ono što je u prozodiji razlikovno bitno. Dakle, bavi se i jednim i drugim, zato što nije samo ono što je razlik, dakle, to imate recimo, to je u kroatistici je često tako da ljudi se i u dijalektologiji se bave samo onim što je kao razlikovno, to je taj kao nekakav zakašnjeli strukturalizam, a zapravo često upravo u fonetici, ono što nije razlikovno, možete naći nekakve, i čak i za nekakav sinkronijski opis, značajne stvari, ali pogotovo za nekakav povijesni opis, tako da se nikako ne može se u ozbiljne znanosti baviti isključivo razlikovnošću, dakle treba biti i ovo, znači jedno što postoji samo na nerazlikovnoj razini. Dobro, ovo naslov je naravno hrvatski, ali preciznije to, znači štokavski, čakavski i kajkavski, s tim da je kod štokavskoga je to više zapadni štokavski, ne sad samo zato što je nacionalna država Hrvatska, nego zato što je meni zapadni štokavski puno poznati, dakle, naravno ja znam nešto i o štokavskom recimo u Srbiji i Crnoj Gori, ali to je više ovako iz literature, puno manje iz prakse, o zapadnom štokavskom znam puno više i s terena, iz prakse, tako da je onda
tu se mogu puno toga više novog napisati, dok je ova recimo nekakvi o Štokavskom iz Srbije i tako dalje, dakle to je više su stvari iz literature. I čakavski i kajkavski naravno, pogotovo je tu kajkavski značajan jer je kajkavski dosta ovako, kajkavski je kao nekako u našoj filologiji neželjeno dijete, tako da je tu dosta bilo stvari koje se trebalo objasniti, koje nisu bile objašnjene. U ovom samom izlaganju ja ću zapravo više govoriti, neću govoriti o nekim mislim, knjigama, teksta, nekih skoro 800 stranica bez indeksa i slično, tako da to se ne može sve zapravo prepričati. A i kad bi sad tu govorio, ne znam, o rekonstrukciji derotnog naglaska, o nekim metatonijama, o baltoslavenskom, retrakcijama, neocirkumfleksa u čakavskom, dakle to ne bi bilo baš ovako. Znači da je lingvistički krug ipak ovako malo više narodno-frontaška prigoda, tako da ću tu više govoriti o nekim ovako cvebama, vezanima uz knjigu, malo popularnijima koje bi mogle zanimati ljude koji se baš ne bave ovim, nego samo nekim usko stručnim stvarima, dakle to ako želite možete knjigu pročitati, ali možete uzeti knjigu onda ljudi pogledaju. Sama knjiga, zapravo sam ja planirao to, sam početak je bio neđe u 2008. pa sam to planirao brzo napisati, to sam na kraju to rastavio, a zapravo par godine među nisam ništa ni pisao. Jer sam radio neke druge stvari. Ja sam htio napisati neku kratku knjigu od 150 stranica, ja sam to nekako razvukao, na kraju je ispalo 800 stranica teksta. Kako sam da razvukao jedna stvar, da se razvukao, da je trebalo biti od 150 stranica sve, znači ne samo fonetika, nego i morfologija i tvorba, i na kraju je ispalo samo fonetika 800 stranica, tako da ovo drugo ćemo možda ići u nekim nastavcima ako ih bude. Dobro. E sad krenimo dalje. Dakle, ovo je recimo jedna stranica iz knjige, dakle, dosta je... Ja sam nastavio da knjiga bude pisana tako da se... da ju može čitati bilo tko ko zna tek neke osnovne lingvistike, dakle... Ako ima neki ovaj mazohist koji se nije bavio prije ovime, dakle, može probati čitati knjigu od početka. Pa neka mi javi ako nije uspio šta razumije, dakle, pisano je tako da bi mogao netko koji je početnik koji samo zna ono šta je, ne znam, imenica, glagol i naglasak od prilike, dakle, teoretski bi ju trebao moći pročitati i više manje sve shvatiti, bar uz nekako detaljnije čitanje ili više ponavljanje, jer materija je ovako dosta kompleksna, ali sam tekst je, kako vidite, ima ovaj fusnote od čitave stranice i tako, tako da je malo to zgusnuto pisano. Dobro. E sad, tu ću reći nešto ovako, mislim, nešto kao u okviru u kojem je knjiga nastala, zapravo se to možemo znati. Može sam da svesti na nekakve tračeve. Dakle, nekakvi uvjeti u kojima je knjiga nastala nisu baš bili bog zna kakvi. U kom smislu, pa recimo u tom smislu što sam više manje u tom, dobro, nisam baš potpunosti samouk, ali u velikoj mjeri jesam. Zato što je, iako je hrvatski u svijetu poznat upravo po tome što ima naglasak kakav ima, to i kod nas nije baš na bog zna kako, i bar do prije nekakvih 10-15 godina, akcentologija nije baš na bog zna kakvoj razini kod nas bila, a pogotovo što se tiče ovakvih priručnika. Pogotovo s neke povijesne strane. Dakle, mi jesmo imali povijesti i svjetskih stručnjaka na toj razini, dakle od nekog Ivžića tamo prije 100 godina, koji je u svoje vrijeme kad se time bavio sa početkom 20. stoljeća to bio na nekoj svjetskoj razini. Međutim, to je danas naravno zastarjelo. Pa smo onda imali recimo Brozovića i Ivića koji su također tu bili, recimo ako čitate o njihovu knjigu, onaj crveni separat iz onih enciklopedije jugoslavenske iz 88. gdje se o tome govori samo na nekoliko strana, ali to je stvarno briljantno napisano, bez premca u domaćoj literaturi. Dakle, tu se vidi da je, recimo, Ivić to sve pratio suvremenu literaturu i tako dalje, iako se nije baš time bavio, dakle, on je to znao jer se bavio, recimo, dijalektologijom i tako.
međutim nije se baš time bavio. No, što se tiče nekih drugih lingvista, to nije bilo na toj razini. Recimo, klasičan primjer je ovaj Asim Peca, dakle to je dijalektolog bosanski, sad je zapravo u Beogradu. On je napisao ovaj 82. zamišljao ovoga osnovne akcentologije srpskog hrvatskog jezika, dakle to je ovako, a na recimo nekakvoj razini, ne znam kako bi to rekla da zvuči, da ne zvuči uvredljivo, ali to je ovako izvan svih tokova nekakve suvremene znanosti, dakle nekakav osnovni pregled, onako što je bilo nekakvoj osnovnoj školskoj gramatici, nešto naglasku, nešto sitno pregled naglaska među dijalektima, ali znači to nije, osim što je puno tanje od moje knjige, ne može se nikako usporediti jer jednostavno pristup je totalno drugačiji i to jednostavno nije uopće suvremeno pisano, ne pozna čovjek literaturu i tako dalje, jer kod tu dijalektolog je ovako korektan, više manje, ali nije to na nekakvoj razini, ako gledamo, recimo, ruske priručnike ili tako nešto, to nije jednostavno ta razina. Iako ovakvih knjiga nema, dakle Rusi imaju nešto, ali u principu mi u drugim slavenskim zemljama nema baš knjiga ovog tipa. E sad nije baš se tako crno, izvješće od profesora Mihaljevića 2014. ova slavenska poredbena gramatika gdje on ima dio isto o slavenskoj povijesnoj akcentologiji, a sad on se time ne bavi, tako da on i meni je par navrata komentirao da se jako muči s naglaskom, da mu je to jako teško, međutim, kako sam vidio, dakle nisam baš još sad detaljno čitao, ali on je to iz literature, dakle on poznaje svu modernu literaturu, to je korektno prema literaturi prikazao, što nije baš slučaj sa našim drugim sličnim priručnicima. Nažalost, ja sam njegu tek vidio, kako ja slabo pratim, literaturu, osim ako nešto slučaj ne dođe do mene. Bio sam tek nakon što je knjiga izišla, tako da nema je u literaturi i knjizi. E sad, s druge strane, nakon jednog dobrog jednog lošeg primjera, sad imamo neke loše primjere. Dakle, to je ono prvo moguće u povijesnu fonologiju hrvatskog jezika, koja se ovako vrlo gordo zove. To je pretisak, prva je 70. negdje, ovo sam pretisak od prije par godina. Nažalost, to je dosta loše, ne samo u akcentuaciji, nego inače. Dakle, to je i zastarjelo i kad izdano nije baš bilo najbolje. To je iz nekog razloga, ovaj dio akcentologije posebno loš. Dakle, to bi bilo bolje da, mislim, to je bolje rečitati. Iz nekog razloga, dakle, jasno iz kojeg razloga, ali to je još uvijek, recimo, na kroatistici literatura, na svim kroatistikama. Što je opet nije baš najsretnije. To je recimo to što sam ja rekao, što sam na kroatistici dobio o tome, dakle to je recimo čak i literatura bila potpuno pogrešna, što je ovako dosta nezgodno kad nešto učiš. Drugi recimo primjer je Ivo Lukičić, ova zajednička povijest hrvatskih narječja, dakle tu je isto akcentološki dio je dosta loš. Dakle, ona se isto zapravo ne bavi tim, ali to nije čak ni prema literaturi dobro prikazano, dakle to je previše grešaka, dakle jednostavno opet bolje ne koristiti. I treći, recimo takav primjer, mislim tu bi se primjera moglo nabrati. Treći primjer, mislim ovo sad ne govorim zato da bi sad tu loše govorio o kolegama, nego čisto kao uvid u neki kontekst u kojem je knjiga nastala. Treći primjer je par godina preminuli, nažalost, profesor Škarić. On se nije bavio baš povijesnom akcentologijom, mislim ne bavio se ni ovo dvoje, ali su pisali nešto o tome. Ali kod njega isto zapravo, on imao te teorije da se, ne znam, da se u hrvatskom gubi recimo kratko uzeze naglasak u štokavskom, što je potpuno suludo, da se to apsolutno nigdje ne događa. Dakle, dijalektološki gledano nema nijednog govora, ne samo na području Hrvatske, nego ni inače, da bi se uzorni naglasci ili kratko uzrazni gubili. Dakle, to je, on imao tu ambiciju i u pravopisu, ono bez akcentuacije kao posljednje kao hrvatski vuk, pa je onda on to malo ovako pokušao spinati situaciju, ali jednostavno iz znanstvene perspektive, dakle, to je potpuno pogrešno.
Ja sam o tom neki članak pisao, ali dakle to je, tu se vidi, ja mislim to je dostupno i u međunarodnu literaturu, tako da je to, posljedice toga su dosta loše. Dakle, to nije baš, nije baš najsretniji ispod. Još jedan primjer, sad uzeo ovaj tu jezik Antuna Vrance kod etnog arijskog dijalekta, dakle to je Zvonimir Junković, ovdje ga neki ovdje znaju, on je tu bio, tako 70-ima još, valjda ovdje. Onda je otišao u Francusku. Ostaje ti par članaka i ovu knjigu koja se opet na kroatistikama se jako uvažava kao njegovi članci o Čakovskom, iako je to opet nekakav zakašeni strukturalizam potpuno iznad svih tokova modernih znanstvenih što se tiče povijesne lingvistike i povijesne arheologije slavenske. To su to isto njegovi ti članci, ovu knjigu su literatura na našoj kroatistici, na povijest jezika i dialektologiji. Također, u velikoj mjeri bolje bi bilo to ne čitati. U ovoj knjizi, recimo, on pokušava dokazati da je kajkanski potpuno različit od slovenskog, ali čak i kajkana, mislim, prvo to je nemoguće naravno dokazati, a druga stvar je da način na koji on to radi je potpuno smiješan. I to su, recimo, pogotovo Slovenci su to vrlo uvjerljivo raskrinkali, s druge strane Slovenci opet imaju ti, recimo, recimo slovenski dijalektolog Jakob Rigler koji recimo tu Vrance baš ono to u svom jednom članku to da mu rastavio što se toga tiče i pokazao da je ono, da je ta njegova knjiga metodološki potpuno smiješna. On pa hvati drugi problem, jer svi jeli natežu za svoju stranu, tako da taj Rigler isto kad je pisao nešto o nekim ovim sumnjivim slovenskim govorima, onda on malo opet tu natezao da bi ispali slovenski nego što jesu kad bi ispali, ne daj Bože, kajkarski. Dakle, to, taj politički problem nije baš zgodno koji utječe na jezik, dakle na proučavanje čak dijalekata, nije baš zgodno sad da je kajkarski presličan slovenskom, pa ti neki slovenski istočni govori nije baš dobro da je ispodno malo prekajkarski, tako dalje, što je naravno jako loše za nekakve znanstvene studije. Ali to recimo jedan od razloga zašto je to tako popularno još uvijek, mislim popularno na literaturi. E sad, kad već kukamo, ovo je izdanje Kašićeve Biblije iz 17. stoljeća koja nije nikad bila zabranjena pa nije nikad izdana, dakle ostala u rukopisu, ona je među ostalim za ovo naše područje je značajna zato što je bila, kao i većina Kašićevih tekstova, bila potpuno akcentuirana. Dakle, imate čitavu Bibliju koja akcentuira iz 17. stoljeća. Problem je što je rukopis. To još niko nije istražio, nisam ni ja, ja imam tu Bibliju na mikrofilmu, ali ja sam ovako malo njen, a mikrofilm bi trebalo sam nešto ići tražiti stroj, pa onda nešto gledati, pa je to, mislim, to je ovako malo. Radi bi našao nekog doktoranda koji će to napraviti. E sad, ta knjiga je pretiskana 1999. u Njemačkoj, sad ću je rekao, ha, pa Njemci, mislim, to je sad ona zamka, kao kod nas ništa ne valja, vani je sve super, a mislim, nije baš tako, dakle, kod nas dosta toga ne valja, ali vani dosta toga ne valja, tako da su to Njemci išli pretiskivati, šta su onda napravili sa svim tim naglascima koje je Kašić marljivo obilježavao. Mislim, nekakav razuman filološki postupak, čak ako se bavite, recimo, ne znam, 17. stoljetnom sintaksom, i ako vidite da tamo pišu neke črčkice, da to onda u tekstu ostavite da bi neko drugi ko se bavi možda naglaskom, da bi to mogao proučiti. Ali ne, to su Njemci fino sve samo izbacili. Tako da sad ako hoćete proučavati naglaske koje Kašić bilježi u Bibliji, da će pretisak vam apsolutno ništa ne pomaže, osim tih par tamo faksimila što imaju, nego morate ići, ne znam, u nacionalnom vandima, ako se može uopće do toga doći original gledati, ili mikrofilm. Da su normalno to stavili kako bi trebalo, kako bi neka normalna filološka praksa navladala, to bi se moglo proučavati. E sad, da ne bi ni Hrvatska ostala tu dužna, imate primjer pretiska Mikaljinog rječnika, dakle Bako jezika slovenskog, isto jedan od starijih rječnika. Kad sam tražio, mislim, tražio sam čisto ilustraciju, ovako da je stavim na internetu, i slučajno sam letak jedina je bila ova, piše godišnja državna nagrada za znanost 2013, dakle nije da sam htio
i da sam htio sad to ovako istaći, nego je to jednostavno jedina slika na internetu, ali je dosta ovako zanimljivo. Naime, šta se tu dogodilo? Znači, opet ista stvar kao kod ove Biblije, isto se to pretiskivati, sad čovjek bi rekao, to će se opet raditi prema nekim normalnim filološkim uzusima, opet, ako ne znate ništa o akcentuaciji, ako vidite neke črtice, to bi trebalo prenijeti u omer, nekome će to možda biti zanimljivo. Jer ako se radi pretisak, ne radi se valjda samo za, ne znam, ljude koji se bave morfologijom, nego i za ljude koji se bave drugim stvarima. Oni su sve te naglasne znakove duljine i naglaske izostavili. I tu su napravili na takav način da ne samo da su izostavili, da su onih par primjera gdje to kao znači neke, gdje su riječi se razlikuju od time, nego su izostavili na taj način da uopće nisu spomenuli da tu ima naglasak. Tako sam ja sam to kad sam gledao te, znači ja nisam radio nekakvu sustavno istraživanje po tim starim rječnicima, rukopisima i tako, ali sam ih upotrijebio nekih tako desetak, pa sam tu na temu nisam neke povijesne promjene prikazio, dakle nisam više sada da bih pokazao kako Mikelja nešto, kakav je on imao naglasak, nego više da bih prikazao neke promjene povijesne akcentuacije, sve to se potrebno vide. I sad sam ja onda išao gledati te stare rječnike, pa sam gledao kao šta ću upotrebljavati, sad sam ja povijel Mikelja, super, na pretisak, ja gledam, vidim, nema naglasaka. Malo mi je čudno, ja znam da su svi ti stari pisci su to označavali. Znam čak i recimo Vrančić, on isto označavaju oko uglavnom su ti njegovi znakovi bez veze, dakle nema nekog značaja, on to valjda nije shvaćao šta bi to trebalo biti, ali ima neke znakove, premda su potpuno ovako više manje su nasumično pometani, sad nikad jednom nema ništa. I dobro je rekao, ali možda ova nema, pa sad to neću, očito se ne može upotrijebiti, ali imao sam neki šušak u glavi, sad idem ja provjeriti, ipak možda je to, mislim, čudno mi je izgledalo da bi se to tako, to tamo, da bi to samo tako matio, ja idem ja provjeriti. E sad, ja sam imao sreće što ja živim u Zagrebu, što radim na Filozofskom fakultetu, koji ima tamo na nekoj svoje korama, neka treći kat, imaju onaj odnos sa starim knjigama i tamo fino dođete i imate Mikaljin original. I sad sam ja to mogao, jer da sam recimo bio, ne znam, iz Vilniusa ili iz Australije, to ne bi mogao napraviti, ali ja sam tamo došao, to je rječnik i vidite, unutra fino, dosta riječi akcentuirano. A oni ne da nisu to nikako označili, nego nisu čak ni u predgovoru napisali da je bilo naglasnih znakova pa da su oni to izbacili. Dakle, to neko ako recimo u Australiji ide se teoretski baviti tako nečim, on bi vidio to pretisak, pa sad ću reći kao u Hrvatskoj pokušavati napraviti neke skene ili tako nešto, kad ovdje kao pisalo bi da ima nešto. Dakle, filološki je apsolutno neprihvatljivo, dakle to je baš da jedini za ovaj seriji 1, a godišnja država nagrada za znanost 2013. je tu. Dakle, to je ovako dosta zanimljivo, opet sad će ispast Kapović opet nekoga kritizira, ali mislim ovo je stvarno, pa ja ne znam kako bi to nazvao. Kažem opet, ako se ne bavite time, tako nešto radite, mislim ako vas zanima recimo, ne znam, morfologija, sintaksa, pa onda ako vidite tako nešto, mislim, ako ne znate to sami protumačiti, pa nekoga, mislim, nazovite, nekoga pitajte, mislim da su mene pitali, ja bih to analizirao u pol sata, besplatno ne bih ništa naplatio, nije nikakav problem, ali to se nije napravilo. Ali dobro, nagradu su dobili. E sad, šta tamo imamo? Dakle, Mikelja ima neke normalne, dakle ovo je samo kao primjer. Dakle, nije sad nešto strašno bitan, samo kao primjer. Ovako, dosta je zgodan. Ovo je možda malo teže. Ja mislim sad šta znači teže. U principu to svaki protistere mora ono primijetiti. Naime, tu imate sljedeću situaciju, dakle on ima neke kredice, koji je dugi slobodan, baš ove nadslovke, ali on ima ovakvu situaciju. Recimo piše pero, selo, čelo, noga, žena, voda, loza, piše bez ikakvog, bez ničega. A blato, stado, čudno, djelo, krava, riba, piše sa udaljenim ovim suglasnicima, što znate iz drugih jezika, tipa iz engleskog i tako, da to kad se udvaja, dakle to je uobičajena nekakva europska praksa, to znači da je stok prije toga kratka. E sad šta bi ovo, u čemu je razlika među ovog prvog reda i drugog reda? To će profesor Kalođer, ali kolegica Petra će vam znati. Mislim, i štokavci bi trebali znati, ali ovaj, čakavcima je još lakše. Malo sam bio
naglasak je ovim prvima, dakle ako gledate ovim prve riječi, dakle ono u Štokorskom imaju kratko uzlaznik, pero, selo, čelo, a ovi drugi imaju blato, stado, čudo, imaju kratko silazno, odnosno ovaj, ako ste Čakavci, onda je to pero, selo, čelo, dakle tu je, kao tako kolegica govori, dakle tu je ovaj, mjesto naglaska je različito. E sad, to je možda malo ovako, dakle to ne samo da je, dobro, možda je malo ovako, dakle to je jedini primjer koji ja znam takav, ali to bi bilo možda sad to neko ko se ne bavi time ne bi mogao uočiti. Ali treba, ono što je trebalo, dakle trebali su to nekako, trebali su ovaj recimo primjere sa ovim dvostrukim suglasnicima i druge primjere gdje je baš naznačen gdje je kritik, dakle to su trebali nekako prenijeti. Ako nikako drugačije, dakle trebali su u Zagrebu bar napisati osnovno pisanje, ako to govore o nekakvom izgovoru, dakle to je trebalo biti tamo naznačeno. Ovo je zapravo jako zanimljiv primjer, ona dosta zanimljiv način označava tu distinkciju, dakle ovo postoji na čitavom nizu primjera. I dosta je zanimljivo da tamo gdje je prije bio znači, naglasak na kraju, pa se poslije promiče kao uzlaznik, znači pero po pero, tu znači ne piše ništa. A on primjer kad ima znači, silazni naglasak na prvom slogu, tu piše ili tu kraćinu označava sa tim udenim suglasnikom. Šta je on točno izgovarao u prvim primjerima, dakle to nije izgleda, da je to bilo jedno i drugo, dakle to je bio sistem u nekom mijenjanju, dakle to je bio naglasak sila koji se pomicao, ali znači to je dosta ovaj, jako velik promašaj što se to uopće nije naznačeno u tom jeziku. E sad opet da ne bi ispalo da su samo domaći, dakle ima to ovu studiju Tomasa Magnera i Matejke iz 71. Opet stariji će znam, prosto kao može da ne zna Magnera ovaj, dakle, da, oni su dakle ovako, među ostalim i serbokroatisti. Magar ima recimo ovaj zgodnu studiju opet čime se ljudi kod nas ne bave recimo u zagrebačkom kajkavskom. Ali oni su recimo isto 71. su udali knjigu gdje su oni pokušavali, znači oni su kako su oni stranci pa njima sad ovaj naš domaći tu piče eksant je kao bio malo sumnjiv. Iako je sad upitno zašto je sumnjiv, to se kao čini i kod nas malo da su ti kao naglasili to kao nešto neobično. Tako mislim, to nije zapravo neobično da 60% svjetskih jezika ima ovaj tonski naglasak bilo ovoga ograničenijeg vida kao kod nas ili ovog složenijeg tipa u vjetnamskom i slično. Dakle, većina jezika to ima, ali tu recimo među europskim jezicima to nije toliko često, dakle tu su mi Slovenci, Litavci, Latvici, dijalektalno, Nizozemska, nešto sitno Njemačka, Švedska i Norveška, dakle to su jedini jezici koji imaju taj pitch accent, odnosno ograničeni tonski naglasak u Europi. Sad su oni to išli istraživati, koliko se to zapravo razlikuje u Jugoslaviji, dakle koliko ljudi stvarno razlikuju te novostokarske naglaske koji su propisane kao standardni. Da bi vidjeli je to samo nešto što se prepisuje u rječnicima gramatike od ruka nadalje ili je nešto stvarno postoji. I sad to je opet, mislim, sam koncept tog istraživanja je dosta promašen, jer oni osim toga što su, osim što su istraživali, recimo koliko se to razlikuje, na primjer u Zagrebu ili u Nišu gdje se zna odavno da, tu, da se tu to ne razlikuje, pa nema smisla istraživati u dijalektu koji ima dinamični naglasak kao engleski da istražuje da četiri naglaska dijalekta koji se tu uopće ne govori. To je malo ne zapravo da je trebao znati jer je ovaj, pisao baš u Zagrebu, tamo je napisao da nema ovaj, da nema tonskog naglaska. Ne samo to, nego su i recimo uzimali isto meni isto, mislim potpuno zajedno, oni su tu konzultirali neke ove lokalce. Oni su uzimali recimo primjer poput ovoga orao i orao, gdje bi ovaj prvi bi trebao biti kao ptica, drugi bi trebao biti glagolski pridjev ravni. Međutim, problem je koji je, mislim, ovo je baš metodološki problem, jer kao prvo ove riječi imaju više naglasaka, recimo ovaj ptica orao može imati dugo uzlazni, kao varijantu ovaj glagol orao može imati i kratko uzlazni, a još se k tome izgovara najčešće u većini, u dosta dijalekata se izgovara sa stegnutim ovim ao, pa se izgovara kao oro, što onda isto najčešće mijenja naglasak. Dakle, potpuno nepričatni primjer i oni su na temelju toga, dakle oni su recimo istraživali koliko se kratko uzlazni i kratko silazni razlikuju kod Štokavaca, pa je onda im ispalo da su u Sarajevu ne razlikuju, što je potpuno suludo.
Zato što su provjeravali recimo u dijaktu, dakle gdje se izgovara, da se dugo uzlik su imali ovu reč koja kod njih ima kratko uzlik, su prepisali iz rječnika. I ovaj dijakt koji se recimo izgovara kao oro, oni su to uzimali sa ovim ao i tako, dakle. Opet jedna ovako akcentološka studija koja je dosta promašna. Zadnje dva primjera nisu promašaji, nego su ovako više kao ilustracija toga kako sam ja zapravo gledao. Dakle, ja sam u knjizi, nisam baš polazio od nekakvog književnog štokavskog, nego sam ga uzimao kao još jedan dijalekt koji je recimo ovako razmjerno dobro opisan, iako zapravo je tu za... Mislim, ne zna se zapravo šta bi trebao biti, osim nekih osnovnih riječi, šta bi trebao biti i odnosno osim nekakve osnovne štokavske fizionomije koja jest u velikom broju oblika jasno, zapravo ne zna se šta bi neki pojedini tim leksemima točno bio standardni naglasak, dakle to je više manje ono što je neki lingvist koji je to zapisivao u nekoj gramatici ili rječniku, on je u principu tu napisao, osim ako nisu baš ono neke riječi tipa glava, i ako kažeš drugačije, baš mislim, zapravo nito nije točno ali ima riječi čovjek, više su manje pisane ako kako oni kažu. A tako ima primjer ovog enciklopedijskog rječnika gdje je profesor Franković označavao naglaske, i sad, iako je situacija takva da se u većini Hrvatske, znači novoštokavci, izgovara tu riječ kao čovjek, dakle sa kratkom uzastnim naglaskom, to je očekivan naglasak stari, dakle to je čakarski čovjek i tako, odgovara i slaže se sa ruskim čelavijek i tako. U Bosni se to drugačije kaže, u nekim dijelovima Hrvatske, dakle tamo od granicu, može isto tako biti, ali u Bosni, Bosanci svi to kažu čovjek, dakle silazno, dakle to je neka analogijski naglasak prema vokativu, najvjerojatnije. I naravno profesor Franković koji je iz Kotor Varoša, on također tako kaže. Međutim, on je to naravno ja tako kažem, pa on tako zapisao u rječniku. Iako ne odgovara nekakvoj, ako gledate štokavce u Hrvatskoj, to nikako ne odgovara nekakvom unusu, da ja znam, 98% od novog štokavaca u Hrvatskoj. Ali je zgodno zato što je umjesto da je prepisao naglasak, on je stavio svoj naglasak, tako da mi znamo kako se to u Kotor Varošu povijedno nam kaže. Drugi takav primjer je recimo ovaj hrvatsko-francuski rječnik iz 60. gdje je jedan autor je bio profesor Dejanović, opet neki stariji će ga vjerojatno znati. Opet ova riječ duh, ona se kaže sa kratkom silaznim što je mlađi naglasak u većini govora danas. Međutim, u Dubrovniku koji ima često ovakve neke arhaizme se kaže duh. I profesor Dejanović kako je bio iz Dubrovnika, on je naravno zapisao dubrovački oblik, što je opet dosta zgodno jer imamo i to potvrđeno, tako da nije loše kao stariji naglasak, dakle možda, ako se bavite povijesnom lingvistikom, to nije loše. Ali tu vidite onda kako to daje neku sliku ovog konteksta. Mislim, ako dosta je fenomenološki zanimljivo. Dobro. E sad, na ovom se neću baš previše zadržavati, jer je ovako malo prekomplicirano, ali znači to su neke... Da, najme, ja sam, rekao sam da sam, kad sam počeo pisati knjigu, ja sam zapravo pokušao neke uvod i pregled napisat. Dakle, nešto prilično općenito i uvodno, ali ja imam tu manu kad počnem nešto pisat, da onda teško se zadržavam na toj nekoj preglednosti. Kako sam počeo neke stvari, sam počeo detaljnije pisat. Onda sam morao druge stvari, druge dijelove knjige proširiti, kako sam jednu stvar detaljnije napisao, pa sam morao onda i drugu da ne bude, da bude sukobno, tako onda knjiga narasla nakon na ono što je dio samo knjige, je narasla nakon na 800 stranica. Pa se knjiga raširila i u principu se pokazalo da je apsolutno nemoguće napisati nekakav uvod i pregled, zato što većina toga nije istražena. Naime, tu ta slavenska akcentologija je, recimo, baltoslavenska akcentologija je relativno popularna u svijetu i drugim zemljama u zadnjih tako od negdje, sad u modernom vidu nekih 60-ih, dakle ima ljudi koji se time bave, međutim, oni se time bave više neko ovako opće razine, dakle razine nekog praslavenskog, indoeuropskog, onda tu pojedini jezici tu dolaze tako da su oni potvrda, recimo, za rekonstrukciju praslavenskog. Međutim, neki detaljni prikazi kako se recimo razvio naglasak od praslavenskog do danas na ovim našim prostorima zapravo nisu postale, tako da
gdje god tu zagrebete da nije sad nešto vrlo osnovno, to je trebalo zapravo iz početka napisati jer je o tome bilo, dakle to je neka uvod, bi se mogao napisati nekih 50 strana, dakle nešto vrlo osnovno, dakle za ili drugu knjigu je tu zapravo trebalo sve nove stvari napisati, a čak i neke potpuno osnovne stvari, dakle tipa ovaj odraz dugog cirkumfleksa u štokavskom, čakavskom, kajkavskom slovecu, dakle ni takve osnovne stvari nisu baš bile istražene, tako da je to sve prilično novo, to dakle knjizi koje trebaju uvodna i pregledna, zapravo je ispravo da jest uvodna, ali da pregledna nije jer se nije imalo šta pregledat, nego je trebalo zapravo prvi put napisati. Jer se nitko time nije bavio, dakle čak i recimo od ovih, dakle koje sam spomenuo, časnih predčasnika, dakle nisu se time zapravo, dakle Ivšić je recimo bio na vrlo visokoj razini za svoje vrijeme, ali on nije pisan ni po povijest antropologije, tako ni Ilić, isto tako ni Brozović, dakle oni se bavili drugim stvarima, a ovo su znali im je trebalo za te druge stvari. Ovo su neki od primjera stvari koje su recimo, dakle to su neki veći dijelovi knjige koji su dosta originalni, iako zapravo najveći dijelovi knjige su originalni, zato što jednostavno se nije o tome baš premalo se pisalo i dosta toga nije uopće bilo istraženo, osim na nekoj najosnovnijoj. Mislim, zapravo se povijesno, nekom povijesnom akcentuacijom štokavskog, čakavskog, kajkavskog, a da nije iz perspektive praslavenskog, jer treba to za rekonstrukciju praslavenske, zapravo niko se zapravo nije bavio, osim nešto vrlo, jel, osim iz te šire slavenske perspektive. Dobro, ja sad knjiga je ovako da ne bi bila samo sa onim fus notama i čudnim dijakriticima. Knjiga ima i ovih dosta šarenih sličica, odnosno karata, dakle što je isto novotarija kod nas jer nema baš tih akcentoloških karata. Ovdje imate recimo čisto kao neka primjer. Naglasne sustave koje postoje na ovim našim prostorima. Dakle, od ovog najjednostavnijeg, dakle bijelog broj 1, dakle kao što recimo Zagreb ili tu recimo Bugarska, Makedonija, jedna susjedstva na Kosovu i Srbiji, gdje je dinamički naglasak, dakle to je samo jedan naglasak kao u engleskom i njemačkom, pa do ovog najkompliciranijeg što je broj 6, a što sam imali, dakle broj 6 sa 6 prozorema, dakle 6 ovih naglasnih jedinica, dakle to je samo tu. Zašto je novoštokovski standard, dakle to možete vidjeti lako na ovaj tablici, dakle ova boja koja je najzastupljenija, dakle ovaj, šta je to, neki joker, šta li? Dakle ovo što je najzastupljenije, dakle to je novoštokovski četvronaglasni, dakle tu možete vidjeti iz perspektive, sad je u Hrvatskoj je u većini, ali ako gledate Hrvatsku i ostale zemlje, štokovski je onda jasno zašto je to bilo pogodno kao književni naglasak, jer je na većini teritorija se govori. Ovo ostalo su neke varijante od nekakve same duljine razlikom, nešto je žuto, pa onda do ovih varijanta sa tri, različitih varijanta sa tri prozodema, pa 4-5 i na kraju do 6. Ovaj tu za 6 je zanimljivo jer se nalazi samo u Kladnju u Bosni. To je otkriveno 50 godina, srpski dijalektolog, zapravo bosanski, ali sada je u Srbiji, Slobodna Remetić, on je inače tamo iz okolice Kladnja. I on je kod muslimana u Kladnju je primijetio da imaju zapravo 6 prozodema, odnosno da osim ova 4 novoštokavska, ili još ovaj neolato kao što je to ovo crveno kod nas u Bosani i Slavoniji, on ima još jedan uzlazni naglasak. Dakle, ima dva kratka uzlazna naglaska, za razliku od svih ostalih govora. To naravno nije još fonetski istraženo, ali koliko ja sam bio ukladnio, nisam radio tamo teritološke istraživanja, to bi se trebalo napraviti, ali koliko ja mogu biti prema tom opisu, inače prema tim nekim teritološkim podacima, to izgleda vrlo uvjerljivo, tako da je to po svemu sudeći istina, dakle to je primjer kako se može sad i ovako dosta recentno vrijeme se mogu nekakve velike otkrića naći, pogotovo znači, tipološki ovako zanimljivo, znači tu već imate nekakvih
Dakle, to je već malo, recimo, složeni nekav akcenatski sistem. Dobro, onda ovo još jedan primjer. Ovo su neke stare naglasne za dosta, sam već jednom nekom drugom predavanju tu bio pokazivao. Dakle, ovdje možete vidjeti na tom primjeru kako se zapravo ova naša podjela na slovenski, kakarski, čakarski, štokarski. Dakle, ovo su najstarije izoglose, dakle tamo još iz... Dakle, neke prve izoglose koje su se događale, kako zapravo ne postoji prema njima, ne možete rekonstruirati ni neka praslovenski, ni prakajkarski, ni pračakarski. Čak i praštokarski. Jer jednostavno neće udjelakati su kontinuumu, znači vidite kako tu ova recimo za dosta upađa samo tu brač, par, vis, može šoltu. Gore kajkavski recimo, tu uglavnom je neku granicu čvrstu sa šoltasnim nekako nema potpunosti, iako su tu su ovi, ni tu je, tu je naravno isto bio kontinuum, a onda recimo ova granica tamo ne prati uopće, mislim prati u Doneke, ali ne baš u političku granicu među Slovenije i Hrvatske. Pa tu još čakavski se gore, presjecam u drugom izoglosom, dakle tu vidite koliko su ti čak i tradicionalni dijalektološki termini zapravo ne odgovaraju situaciji na terenu. Nećemo sad ulaziti u detalje, ali čisto ovako kao nekakva ilustracija. E sad, ovo je onda još jedan primjer iz kajkarskoga, dakle taj kajkarski koji je ostao tako zapušten po strani, ako se sad ljudi, mislim, bave se direktorozi time, ali dosta stvari je postalo neistraženo, tako da je tu, kako ljudi, dakle tu je napisao ovaj spomenut Stjepan Ivšić, koji je svakako jedan od ovih najvećih naših knjigi sa 20. stoljeća, on je napisao 1936. knjigu Jezik Hrvata Kajkavaca, dakle tu već vidite šta je bilo tu jedan od bitnijih stvari. Po nazivu Hrvata Kajkavaca, dakle nisam dao, ne znam, kajkavski narječ ili kajkavski dijalekt, nego jezik Hrvata Kajkavaca, kad trebao sam glasio su oni Hrvati, tako da sad tu neke stvari, dakle Ivšić je tu imao, za razliku od ovoga kad je pisao recimo štokavskom u postavljeni početka 20. stoljeća, on je tu jako puno, on je tu išao čak u ono objašnjenja iz Freinbergovca, dakle to je naravno znači perspektive, nije to točno što je on pisao, iako na tadašnjoj razini to bilo ok, na tadašnjoj razini te lingvistike povijesne. Međutim, 20 godina poslije, a kad je pisao o kajkavskom, uopće nije ulazio povijesna objašnjenja. Sad, je li to kod njega bio nekakav sinkronija, strukturalistička, tako da, ili se nije htio baš, nije htio previše ću ovo osjetljive pitanja da ne bi ispalo da je kajkavski presličan slovenskom. To ne znam, ali zanimljivo recimo i ovaj Ivić koji je pisao, koji je bio iz Srbije, dakle pa vjerojatno tu nije imao takvih nekakvih skrupula, što se toga tiče, to je vjerojatno mu je bilo bitno, on isto recimo kajkavsko pisao uglavnom sinkronijski, tako da recimo kajkavska povijesna akcentuacija je potpuno više manje je tabula raza bila. I recimo jedna od stvari koju, dakle ono kako se danas kajkavski istražuje, a to se vidi koliko je ta koliko je naša kroatistika i dijalektologija zapravo ograničena. Dakle, taj Ivšićev opis iz 36. naravno ima sad tu, dakle, ja sam tu našao i grešaka tako stvari koje bi trebalo dopuniti, međutim to je bilo za ono vrijeme, bilo, pa i za danas neke opće standarde, to je bilo maestralno. Ali ovi ostali koji su to nastavili tražiti, dakle oni su uglavnom to samo prepisivali. Dakle, kategorije koje je Ivšić našao, on je obišao, dakle, čitavo kajkavsko područje, više manje. Ono što je on našao, danas se uglavnom to radi tako da uzmete njegove te primjere, to istražujete kako se to kaže u pojedinom govoru. Dakle, nekih, tu nekih velikih nadopuna, mijenjanja nije bilo, nego dakle, to je bilo copy-pastanje i provjeravanje na terenu, dakle, tu nekih velikih teorijskih nadgradnja nije bila, ni on sam nije pisao, dakle on je sam zapravo isto pisao historijski. Pa je tako jedno od značajnih izoglosa, a to je progresivni pomak cirkumfleksa, dakle to je ona situacija koju ste primijetili, recimo Slovenci kažu, gdje mi kažemo oko ili oblak, Slovenci kažu oko i oblak. Dakle,
ono što je u praslovenskom i kod nas, što je bio naglasak silaze na početku, to u slovenskom je, u knjiženom slovenskom, većini slovenskih dijalekata je prebačeno na slog nakon. Dakle, tako će te razlike tu često takve biti. Srce, srce i tako dalje. E sad, takav pomak se ne događa u ovim tu sjeveroistočnim slovenskim dijalektima, i sad to da Slovenci isto ovako kad njima malo sumnjivo, kao su to baš pravi Slovenci, nemaju sve te promjene koje bi tamo trebali imati, a događa se naravno i u najzapadnijem Kajkavskom. Zašto? Zato što to je na kontinuum, ako imate područje kao većina Kajkavskog koja toga nema, i većina Slovenca koja to ima, na granici naravno da će biti da je, javlja se nešto između, malo ima, malo nema, dakle nekako miješano područje. Sad kako Ivšić to iz nekog razloga uopće nije spomenuo, možda i slučajno, možda nije primijetio, ne znam, samo jedan takav primjer koji se spominje, to kasnije se uopće nije istraživo, dakle to ljudi koji su kasnije istraživali kajkavski, dakle to u literaturi može naći slučajno kad pišu recimo, ne znam, u glasu š, pa tamo nađete primjer sa takvim naglaskom, ali to da je neko, to ja mislim da nema, ja nisam sad siguran, ali mislim da nema nijedan primjer gdje neko uopće piše da je to nešto, bar ne za ovaj tu, za ovu policiju Kajkavskog, da neko piše da je to nešto se događa u Kajkavskom, a kamoli da se išlo istraživati koje to područje točno obuhvaća. Ja sam tu prema literaturi uglavnom označio, dakle ovo žuto područje gdje je to, za ovo tu gore se, dakle ovo tu gore umećemo, ovo tu dođe niže u Zagorju, ovo tu nije baš jasno šta je s tim, tu bi trebalo biti, ali premalo podataka. Dakle, jednostavno tu Ivšić nije zabilježio, što je Ivšić 36. promašio, 2016. neće on njih gledati, dakle. To je isto dio tog okvira u kojem je nastala ova knjiga. Ja sam njih upisao, među ostalim iz razloga, da onda dijalektolozi to mogu pročitati, pa da mogu to malo bolje istraživati. Sad, hoće li to biti tako, pa ne znam. Možda je preduga knjiga na gloni. Ovo je recimo tablični prikaz, tih tabličnih prikaza, opet ja sam to opet pretjerao s tim, pa sam to malo predetaljno se radio. To nije trebalo tako detaljno, onako je ispalo. Dakle, to je tablični prikaz ovoga što se vidimo na karti. Dakle, to je taj pomak, dakle, tipa okome, sol, trnak, srce, kokoš, dever, okolo, zapoved, učili, kako se to kaže u slovenskom, a to je podnes naglasak u prvom slovu. Književni slovenski tu uvijek ima plus, dakle uvijek ima taj pomak. Većina kajkavskih govora ga nema. Dakle, tu se kajkavski slaže sa štokavskim i čatavskim. Iako to je slaganje koje nije baš relevantno genetsko lingvistički, jer arhaizmi, kako znamo, nisu inovacije su puno relevantne od arhaizama. Dakle, arhaizmi se mogu slučajno zadržati, a inovacije kad su zajedničke, one su puno za genetsku lingvistiku, dakle da tumačite šta ide zajedno na nekih mojim stavima, su puno relevantne. Kad pogledate ove sve govore između, dakle ovo su slovenski govori, ovo su kajkavski govori, dakle vidite ovo plus, minus, plus, minus, dakle u nekim uvjetima ima to, u nekima nema. I što vidite više od zapada prema istoku, toga je sve manje, dok na kraju ga više uopće nema. Dakle, to je neka tipična situacija dijalekatskog kontinuuma koja se može očekivati, tu nema ništa skandalozno, sporno, ti ljudi nisu ništa manje kajkavci, mislim kajkavci. Južnoslavenski prostor je prostor dijalekatskog kontinuuma i to je jednostavno tako, dakle tu se nema šta na to reći, dakle to je, treba se proučiti, to je to, dakle nema nikakve to veze sa nekom politikom ili tako nekim drugim stvarima. Mislim, ima, ali ne bi trebalo imati vezu. Dobro, ovo je samo još primjer tih, ovdje vidite kako je grozna knjiga sa tim tablicama. Čudnima, dakle, to je još jedan primjer toga nekakav prisus, neociklu, kad se u pojedinim riječima i sufiksima u kajkavskom, onda ovo za ove različite govore. Sad tu dobro, tu je, recimo, vidite, ovo su gore, dakle, da, nije baš tako užasna stvar. Ja sam možda malo pretjerao, dakle, ima stvarno dobrih opisa. Dakle, ovo su uglavnom gore, većina su neki kajkavski govori, tako da za kajkavski sad ima, pogotovo u zadnje vrijeme, ima i ovih riječnika, osnovno recimo za Varaždin, za ovaj podravski govor, tako dalje ima nekih ovako dobrih, debelih riječnika. To nisu neki čak i profesionalni lingvisti često, ali su pouzdano zabilježili naglasak. I recimo ima ovaj jedan podravski riječnik koji ima za sve glagole, recimo ima naglasak u svim oblicima, dakle za apsolutno sve glagolske oblike.
što je izvesno da se tu su se našli, tu se našli neke arhaizme. O, tako da ima tu ima i dobrih stvari. Gdje su stvarno ti neki rječnici i neki upisi govora su metodološki dobro napravljeni. Dakle, ja mi je bilo da se kudim, dakle ima i dosta dobrih primjera. Iako ima naravno tu i loših primjera, ali ima i jako dobrih primjera. I neki su čak neki su čak ljudi iz ovoga instituta za jezik, dakle, bio sam ih pokudio, ali ima i dobrih primjera, tako da ne bi bilo da samo kritiziram. Ovo recimo još jedan taj primjer iz kajkavskog, dakle, za kajkavski je tipično da tu na mjestu gdje recimo štokavski i čakavski imaju kratak naglasak, tipa ovo bolje možeš sela Novi Lonaca, da kajkavski tu često ima ovo duljenje, pa ima ovo sela Novi Lonec, dakle ima nelakut, što je nekako osnovna značajka te kajkavske kajkavske, međutim to niko nije, dakle, jedini, mislim, ja isto ne znam kako se to mogu uopće dogoditi. Ali to se nije od kad se neke zadnjih 100-200 godina antologije, to niko o tome nije pisao na duže od, ne znam, 3 rečenice. Tako da nije bilo zapravo ni razrešeno kad se to duže ni uopće fonetski događa. Dakle, to je isto jedna stvar koju sam ja zapravo prvi put tu opisao. Nije nisam znao koji je odgovor, prije sam počeo pisati knjigu, onda sam u toku pisanja knjige sam otkrio, dakle nisam baš knjigu napisao pa sam zabilježio sve što sam znao, dakle zapravo u toku pisanja knjige sam razriješio mnoge stvari koje mi prije nisu bilo jasne, jer zapravo je pokazalo se da je potrebno obuhvatiti sve gradivo odjednom i onda kad imate to sve u cjelini, dakle to se recimo, ja mislim da dosta stvari da sam pokušavao pisati u člancima, a mislim da to relevantno je neće druga područja linguistike, sam pokušavao pisati u člancima, da ih ne bi uspio riješiti, jer se trebalo jednostavno gledati, ne znam, 30 stvari odjednom, u jednoj knjizi baciti 30 stvari odjednom, i onda su se tu detalji nadopunjavali. Dakle, slika se upopunjavala, da sam pisao 30 članaka različitih zasebno, mislim da ne bi, da pola stvari ne bi uopće uspio riješiti, jednostavno je, ne bi bilo okvir u kojem se to može riješiti, tako da, to je recimo jedan od dobrih razloga zašto bi trebalo pisati duže studije ili knjige, a ne, odnosno ovakve monografije, a ne članke isključivo. Dobro, onda je ovo još jedan podan primjer iz Dubrovnika, da se malo prebacim na štokavski. Dakle, Dubrovnik je dosta neobičan primjer, jer kad gledate ove naše druge, recimo gledate inače štokavski ili općenito naše govore, dakle to ako hoćete gledati neke taj povijest naglaska ili bilo čega drugog, kako se u većini tih tekstova se nije pisao naglasak, da razliku recimo od nekog bugarskog ili rusog, dakle oni su puno češće tu pisali naglasak, pa je tamo to lakše proučavati. Zato što su oni imali samo mjesto naglaska, pa to bilo lakše označiti, a oni se morali pogoditi više naglasaka, pa to onda prije 500 godina možda nije bilo baš ljudima najlakše uvijek. Tako da recimo kad govorite o nekim štokavskim povijesnim retrakcijama, dakle to je sve nagađanje jer nemate štokavski naglasak je zabilježen tek u 19. stoljeću, suvremeno. Za većinu štokavskih dijalekata, međutim Dubrovnik je tu iznimka, zato što je u Dubrovniku sjeli. Postoji tradicija pisanja, postoji tradicija riječnika i gramatika, riječnika zapravo, tako da možete pratiti od nekakvog 17. stoljeća, pa do danas možete pratiti kako se taj dubrovački naglasak razvijao. Što je dosta zanimljivo i ovako iz neke opće perspektive, jer dakle, to nema, mislim, nema takvih puno primjera gdje možete pratiti tako nek razvoj te prozodije da je zapisan tako jeziku, dakle to je potpuno je kod nas Dubrovnik izniman. Vidjet ćemo ono šta je to zanimljivo. I sad to možete po različitim rječnicima pratiti kako se naglasak pomicao, dakle, i to opet recimo zanimljivo za onu problematiku, je li Dubrovnik kao čakavski i štokavski, što se kod nas i danas čak piše, ako naravno da nije, da je to glupost, dakle to je štokavski, samo što je zapadni štokavski koji je blizak, dakle kontinuum je pa je blizak čakavskom. Dakle, možete pratiti kako je recimo u Mikojinom rječniku, pa Delabelinom, pa Stulinom, pa Apendinijevoj gramatici, pa kod Budmanija, što je prvi suvremeni opis, pa onda do Dubrovnika danas, dakle možete pratiti kako se tu naglasak
pomicao, koje su se promjene druge neke događale, dakle recimo vidite. I prvi je zapravo primjer Kašić, koji naravno tu malo iskače, kao što ćete neki primijetiti, jer Kašić nije bio iz Dubrovnika, nego Spaga. Međutim, Kašić je došao u Dubrovnik i kako on već tada ima to opet zanimljivo sad iz ove neacetološke perspektive, on je zapravo svoj prvi rječnik iz 1599. On je on ima imao skroz paški naglasak. Dakle, ovako ako se u Pagu se više manje danas tako ima nekih promjena, ali mjesto naglaska je ostalo, dakle ono staro, dakle imate recimo, ne znam, Čubikše, Naglava, dakle naglasak je na kraju, kao što često u Čakovsku, nije se pomicao. Tako je obilježio on u svom rječniku. Međutim, on je onda došao u Dubrovnik i onda imao je namjeru napisati neka rječnik koji je bio ako više opći, znači ko nije bio buhvatio samo njegov rodni govor, nego i štokavski. I onda on zapravo modelirao, dakle to je moja pretpostavka, on je modelirao logično naglasak prema Dubrovniku, tako da on zapravo tom rječniku iz 1599. pisao recimo glava žena, dakle naglasak na kraju kao što je na Pagu, ali u rječniku 1604. zacijelo po ugledanju na kako se tada izgovaralo u Dubrovniku, piše glava sa povučenim naglaskom, znači na dužinu naglasak povučen, ali žena, dakle, s naglaskom na kraju. Dakle, to vjerojatno odgovara tadašnjem dubrovačkom izgovoru. 1604. 1649. kod Mikanje već se počinje, već ima primjera kao gora, dakle, s naglaskom kraju, ali i pčela. Dakle, pčela, dakle, sa povučenim naglaskom. Dakle, tu već dolazi do pomicanja naglaska. Već u 1728. De la Bellen u rječniku, dakle, to je Talijan koji je došao u Dubrovnik, već je pod njega žena, dakle, glava i žena, već je povučen naglasak u potpunosti. Međutim, još uvijek ima, recimo, bubreg i jezik, dakle, naglasak na kraju. To ostaje još uvijek i kod Stulija, dakle, koji je početkom 19. stoljeća u svojim rječnicima, on još uvijek ima, on ima, recimo, bubreg, ali ima jezik. Kod Apendinija u gramatika, u njegovim izdanjima njegove gramatike, tamo već imate još uvijek bubreg jezik. I onda kod Budmanija, dakle, krajem 19. stoljeća, imate potpuno, mislim, Dubrovnik ima taj specifičan nož dokazi koji malo udara od ovih drugih, tu već imate potpunosti povučen naglasak. Dakle, ovo što, i to onda recimo zanimljivo, ovo što se danas percipira kao nekakav dubrovački, onda kad govore ovoga predstave iz 16. stoljeća, kad govore Držića i tako, onda govore dje i ovakav dubrovački naglasak, zapravo to je više manje sve te stvari koje mi danas percipiramo kao, što bi rekao profesor Rastov, bilježite dubrovačke, su zapravo se razvile tek u 20. stoljeću. I sam naglasak je, kod Držića je bio, znači, više bi nalikova danas na čakavski, znači on zapravo imao vjerojatno na ono što bi se danas nazvali čakavski, to bi zapravo bio stavio školski naglasak, nego što bi govorio o ovom danas, ali dobro, malo čudno zvučao se tako izgovaram, vjerojatno tako da. Dobro. E sad, taj recimo dubrovački primjer je zanimljiv po tome što se to može povezati sa izvanjezičnim stvarima. Naime, ako gledate te naglasne pomake koje su događale, šta se tu događa? Dakle, tu se događa se staro stokavski naglasak koji je više prema kraju riječi u nekim riječima, dakle imali ste recimo žena, čovjek i slično, nositi i tako. Dakle, Dubrovnik je tu bio, dakle, Dubrovnik je to dosta kasno, dakle, još imamo do početka 20. stoljeća. Dakle, nedugo prije što je Budman i pisao svoju gramatiku, se to tek završila se ta promjena. Može se pratiti kako se u zaleđu se ta, dakle, recimo tamo iza, u zaleđu Dubrovnika, tamo se novoštokavske promjene su se puno prije dogodile. Raširile su te novoštokavske retrakcije, dakle ono što mi danas imamo u standardu. Na to možete pratiti, ako možete špekulativno povezati, da naglasne promjene koje se događaju u Dubrovniku možete povezati sa izrazitim se obama koje se događaju iz zaleđa Dubrovnika, kao i svi gradovi, Dubrovnik je dosta kao centar je primao stanovništva iz zaleđa. Pa tako da ovaj recimo pomak naglasnu promjenu glava u glava koja se dogodila prije Kašićeve gramatike, negdje vjerojatno 15. 16. stoljeću. Dakle, tu smo imali prva znatnija doseljavanja Dubrovnik iz BiH kad su Turci počeli prodirati pa su ljudi bježali preko. Onda u 17. stoljeću kad se pomiče ovo sestra u sestra, dakle, što je nakon Kašića, u vrijeme Mikaljina rječnika se tada to vjerojatno događalo, a prije Dela Bellina rječnika.
iz 1728. Dakle, to se nakon velike trešnje, dakle, nakon velikog potresa 1667. postoji velika potreba u Dubrovniku za radnom snagom i jako velik broj iz demografskih razloga, znači krajem 17. stoljeća puno doseljenika dolazi iz tih iz zaleđa i naglasak se pomiče, dakle više ne govori sestra, nego se pomiče u smjeru kojem govori ovih zaleđa, dakle sestra. Nije u potpunosti, dakle to je ono što možete vidjeti recimo danas u Zagrebu, kako imate u odnosu na neka zagrebačka prije 50 godina, danas imate tih primjera gdje se, recimo danas je u Zagrebu jednako zagrebački lopata kao i lopata, gdje je prije 50 godina je sigurno bilo samo lopata, dakle danas se neće baš ako kažete lopata, neće vas baš čudno gledati u Zagrebu. Nitko, dakle poludice nešto opasno, dakle to je recimo slično i ovdje. I recimo prva polovica 19. stoljeća, dakle to je proces koji je bio doba Stulijevih rječnika na početku 19. stoljeća, završen do prvog znanstvenog opisa dubrovačkog dijalekta 1883. Pere Budmanija, dakle to je pomak od jezik u jezik. Dakle, nakon propasti Dubrovačke republike, na početku, dakle 1808, dakle su Francuzi došli, dakle ukidaju se neki zakoni, ne moraju više samo katolici i židovi biti u gradu, nego se doseljavaju se pravoslavci iz zaleđa i opet dolazi to naglasne promjene. Dakle, to ovako dosta zanimljivo i sociolingvistički šta se tu događalo. Onda se vratim na sjever, opet na Kajkavski, jedan primjer. Kajkavski tu u ovom području vidite ovo tu koje je obojeno. Dakle, to je ovako tu zapadno, sjeverozapadno, jugozapadno od Zagreba, dakle to su govori gdje se čuva najstariji naglasak. Dakle, ovaj naglasak tipa žena, glava, čovjek, dakle naglasak na kraju, dakle nije pomaknut. Tu je onda recimo isto potpuno neuočeno, je bilo da to nije baš nekakva, dakle to je Ivšić otkriva tu zonu, međutim potpuno neuočeno da je recimo, da nisu svi dijalekti isti, nego da imaju nekakve specifičnosti što se tiče tog nekih označavanja, pomicanja, dakle, dosta su različiti, postoje neke četiri zone koje se mogu ustanoviti. Pa je to recimo isto jedna od stvari, pa ima ova lijepa šarena karta. Što bi trebalo isto jeli, utočniti, na temelju toga raditi istraživanja, nadam se da će se raditi. Ne znam, hoće li ja više volim, mislim da sam malo ovako. Više sam sklon tome da radim ovaj foteljaški kod kuće nego da idem na terenska istraživanja, pa više preferiram da neko drugi sad obavi ako sam išao naravno na teren u prošlosti, vjerojatno će ići i u budući, ali ovaj, više možda sinteze, neko analize raditi neko. To su te godine već. Godine, da. E da, hvala.